ne citiraju zbog gluposti. Sedmi dan traga se za tijelom 28-godišnjeg Aldina Mulića. Za sutra je najavljena najveća potraga na vodi ikad organizovana u Bosni i Hercegovini. Voda se povukla i sutra krećemo u veliku akciju, rekao je direktor civilne zaštite Fahrudin Solak. Na terenu se očekuje više od 700 ljudi koji će pregledati teren od Dolac Malte u Sarajevu do Doboja. Je manji broj ljudi uključen, pošto imamo opsežnu akciju narednog dana, u kojoj će biti uključeno negdje oko 700 tragača i negdje oko 50 čamaca. Tako da su jedan dio ljudi znači danas na pripremi za sutrašnji dan. Koji su najveći problemi sa kojima se suočavate? Pa najveći problemi su još uvijek vodostaj, rijeke, pošto je dosta velik, čamci ne mogu na svim dijeloma, a to nam je najveći, tako reći, trenutni problem, jer ne možemo vizualno pogledati određene dijelove korita rijeke Bosne. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici, provjerene informacije.